Da na mladima svijet ostaje, misle i članovi Zelenog odreda, koji već nekoliko godina za redom provode akciju Eco Kid Support. Ovako, akcije ovog puta pokrenulo društvo iz sa Fruške Gore, znači iz Republike Srbije. To su čuvari i čuvarke Fruške Gore. Mi smo s njima potpisali međunarodnu suradnju prije godinu dana i zajedno radimo, ovo je već četvrta zajednička akcija. U tu akciju su se uključili i Koalicija za održivi razvoj iz Crne Gore i Ekoforum Zenica iz Bosne i Hercegovine. Zbog pandemije ovu trenutnu akciju ne mogu provesti kako su navikli, ipak nisu odustali pa će djecu educirati na razne trenutno dozvoljene načine. Mi ćemo na svom području, svaki ponaosob, mada je akcija zajednička, napraviti akciju, ajmo reći, nešto lijepo u ovo tmurno vrijeme, u ovo doba korone, kad su sve neke ružne vijesti, sve neko mutno sivilo. Znači, edukacija djece i razmišljanja djece o ekologiji, o očuvanju prirode. Znači, doživljavanje djece preko crteža, tekstova, fotografija, možda i filmića, kako oni doživljavaju oštećeno drvo, zagađenu rijeku, što uopće za njih predstavlja priroda. Dijelom akcije mogu biti sva djeca do srednje škole. Učesnici će biti podijeljeni u tri kategorije po kojima će se i izvoditi akcija. Od 5.12. do 15.12. svi radovi, znači bez obzira da li se radi o nekom crtežu, da li se radi o nekoj slici ili tekstiću, pjesmi, što god djeca zamislila, ti radovi se šalju na adresu Zelenog odreda, znači zeleni je odred monkey@gmail.com. Mi ćemo radove pregledati, bit će krasne nagrade, u svakoj kategoriji bit će tri, znači prvo, drugo, treće mjesto. Roditelji još uvijek stignu svoju djecu uključiti u akciju i ovo predblagdansko vrijeme provesti zajedno, učeći i o našem zelenom svijetu u kojem živimo.